Udruga Ukus je umjetnička nadstavba života familije Suk Violić, koja se doselila u Rijeku iz Praga 2008. godine. Glavni cilj im je intermedijalno prčkanje po temama obiteljskih tajni i velikih životnih fenomena poput neostvarenih snova, smrti nakon smrti i konceptualne intervencije u susjedstvu. Najčešći mediji su im govor, film te različite čudne manifestacije. Udruga Ukus su Aleš Suk, Željka Sukova Violić i Nina Violić. Dobar večer, ime mi je Željka i dio sam udruge Ukus i moram zahvaliti organizatorima Peća kuće što su nas ovdje pozvali i također moram reći da vas je ovdje za moj ukus malo previše. Ja ne znam ko će pričat manje, ali ja ću pričat sigurno gore jer sam iz Češke Republike i ovo na ovoj prošloj slici je bila Nina koja je trebala biti još uvijek u Susku, ali stiže i nadamo se da će stići još danas na večer tu. Ono što mi radimo su, ono čime se bavimo je film i novi mediji. I naša inspiracija je i udruga počela prije 2 godine kada smo se doselili ovdje iz Praga i vratili smo se u stan moje bake i tamo gdje smo puno puta dolazili, gdje su ti svi naši susjedi. Na slikama su ti susjedi. I inspiracija nam je te neke crtice i greške u intimnim odnosima koje se dešavaju negdje iza, recimo, zavjesa i doznavaju se uz neke čaše vina na večer ili kad nekome pukne film ili tako nešto. Tako da mi smo za prvi dio prezentacije pripremili slike od tih susjeda, jer mi smo koristili moguće da napravimo za sada 3 filmska projekta inspirirana njima. Ovo je jedna slika, nadam se da možete pročitat. Zgrade. U stvari, to je bila inspiracija na film Marine, koji je trebao biti jedan mali intimni film posvećen baki Mariji. Dakle, 3 unuke bake Marije pokušavaju napraviti film baki koja je umrla i koja se uvijek bojala da će biti zaboravljena. I pokušavaju se baviti temom što je ostalo nakon Marije. Također u film su uključeni naravno svi susjedi koji su bili, kako Nina kaže, u stvari tek sada smo doznali da su oni u stvari nisu normalni susjedi nego neka vrsta frikova. Film u stvari pokušava negdje naći što je ostalo za tim dijelom života. Tu na slikama, ono prvu sliku prije je iz filma Marine i to je gospođa Liđa koja ima 3 djece i tu na slici je isto gospođa Loredana koja ima 2 djece i gospođa Cvjetana koja ima 1 dijete. Na filmu su radili samo naši prijatelji, susjedi i obitelj. Dakle, bila je vrlo intimna atmosfera i... Ovo je češka grupa Midi Lidi sa kojima smo radili neke projekte prije, kad smo živjeli još u Pragu i oni su bili prije na slici. Ajde. I ovo su 3 unuke, Nina, moja supruga i Danira u sredini, koja nije Danira, ali to je jedna glumica, tako da to je mala intervencija u cijeli taj koncept. Dakle, Danira nije željela glumiti zato što se nekako nije voljela kameru i onda smo uzeli opet jednu prijateljicu iz susjedstva koja je glumila sestru. Ja moram napraviti mali intermezzo, meni je drago jer nemamo puno poznatih u Zagrebu i pogotovo prijatelja, tako da meni je drago da ste došli i tu se pokrenula slika, tako da to je opet jedna slika iz filma. Tako da ja sam samo htjela reći da ovo je super interijer i...
super atmosfera i sad samo bi nastavio da slučajno sutra putujemo sa filmom Marine koji tu je sad jedna slika, tu će prepustiti gospođi. Aha, putujemo u Karlove Vare na festival sa filmom. moram reći da je jako lijepo raditi sa tim susjedima koji u stvari su na jedan put, to su bili, dakle, radili su u banci, neko radi u tvornici papira i sad svi rade na tim našim filmovima, sada okay, momentalno... Ok, ja ću te sad prekinuti, oprosti, neki drugi filmski projekt koji je jedna onako, kako bih rekao, misterija o Kamovu u koji smo isto uklopili osim poznatih glumaca te naše susjede i neke poznate ličnosti iz Rijeke. Znači tu je Mirza Džomba, tu je Ivana Brnelić i tu je Alen Liverić i jedna susjeda je tu na slici. I to je film koji ćemo ubrzo, nadamo se, završiti, ali ima još tih drugih projekta gdje su isto ti isti ljudi uključeni. Ovaj sljedeći film zove se Kraj svjetla koji sada snimamo i u stvari opet je to jedan poludokumentarno igrani film koji u stvari se bavi temom nekih neostvarenih snova. Dakle, sve ono što u nama je, što nekada smo željeli biti ili ostvariti, a momentalno baš to ne radimo. Tako da sad su tu u slici opet gospođa Cvjetana, opet gospođa Liđa i opet gospođa Loredana, tu u slicama na setu ovog novog filma koji smo počeli snimati na Golom otoku. I zaista tamo su njihove zaista želje i sve stvarno. I sad stiže slika iz našeg zadnjeg projekta koji pripremamo. Mi sad pripremamo film Kravata, koji nadamo se bi trebao biti igrani film. Opet jedna crtica iz obitelji i te neke kućne atmosfere koja je svuda oko nas i jedna u biti obiteljska tajna. Koja, kako u biti sami volimo tajne, možda je najbolje da ostane i dalje tako do sada. I sad na kraju meni je drago da smo došli u Zagreb, jer meni je tu u Zagrebu lijepo i hvala puno da ste došli.